Dragi moji, dobro mi došli u Radine poslastice. Danas ću praviti kokos oblatne. Često mi pišete da volite brze i jednostavne kolače, upravo ovaj je jedan od njih. A posebno ako ste još ljubitelji kokosa, onda će to biti pravi užitak za vas. U nastavku ovoga videa pogledajte izradu kokos oblatne. Sad ću u posudu staviti 250 g maslaca da se istopi zajedno sa 100 g šećera, a dodat ću i 125 ml mlijeka, može i voda. To ću najprije da istopim, pa ću dodati ostale namirnice. Ne treba se ništa posebno kuhati, samo da se istopi. Vjerojatno ćete naći mnogo sličnosti sa Raffaello oblatnama. Ali ove su još jednostavnije, jer kod Raffaello oblatni jedan dio je i sa lješnjacima. Sve se sad otopilo, pa ću dodati 100 g kokosa i 200 g mlijeka u prahu. Samo to brzo radite da ne bude grudica. Možete čak i sa ručnim mikserom to raditi. Sad vam je najbolje da vagnete koliko ovo teško i podijelite na 4 dijela, jer ću na 4 mjesta filovati. Ako želite da vam bude sve onako fino, ravno. Meni će trebati ove male oblatne od 150 g. I namazat ću prvi list oblatne. Meni izađe 205 g i mažete ovu stranu gdje su ova veća udubljenja. Dodajte drugu koru i sve tako redom. Svih 5 kora ću staviti. Kako vidite, izuzetno je jednostavno za napraviti, a po namirnicama možete vidjeti da će to biti i ukusne oblatne. I stavit ću zadnji list oblatne. Sad ću prekrenuti i stavite nešto malo teže tako da se fino stegnu i ostavite do ujutro, pa ću onda rezati. Oblatne su prenoćile, fino se stegle i sad imate izbor da izrežete ili da stavite neku glazuru da to još ljepše izgleda. Ja ću upravo to napraviti. Napravit ću glazuru sa bijelom čokoladom, nešto kao ganaš. Ovdje imam 175 g bijele čokolade, a ovdje sam ugrijala 80 ml slatke pavlake. Ostavite ovako 20 sekundi da se natopi ova čokolada, pa samo izmiješajte. I sad samo izmiješajte. Za oblatne je najbolje ovako ili ganaš ili šećerna glazura. Ako mećete samo čokoladu sa uljem, kad se malo više prosuši, može vam pucati. Ovdje sam stavila, ne znam da li za jednu kašiku i tamne čokolade i vrlo, vrlo malo slatke pavlake. Čisto da malo ušaram. I prelijte ovo preko oblatne. Najprije razbažite prvi sloj da uđe u ove rupice. Jer za oblatne treba dosta glazure ako stavljate sa ove strane gdje su veća udubljenja. Malo protresite. I sad po izboru vrlo malo možete sa ovom tamnom čokoladom ušarati. Ja ću ovako više nepravilno. Ostavite sad u frižider jedno pola sata, otprilike treba da se stegne, pa ću onda nasjeći.
I sad ću narezati oglatne. Jako se fino režu, a presjek izgleda ovako. Ono što bi rekli, odlične brze oblatne. I ovo je moj današnji izbor, kokos oblatne. Ako ste ljubitelji kokosa, ovo će svakako biti prava poslastica za vas. Imate čak i izbor, ako ne volite kokos, možete umjesto kokosa staviti mljevene lješnjake ili orahe, sve po izboru. Ja vam svakako preporučujem ovu super brzu poslasticu. Ujedno želim da vam se zahvalim što ste danas pogledali ovaj video i bili sa mnom. Do sljedećeg druženja želim vam svako dobro.